Dobar dan ljudi, danas ću vam pokazati kako da na Windows 10 uklonite lozinku, pošto ako idete znači ovdje u postavke i sad računi, mogućnosti prijave, kroz ovo vam je to nemoguće, tako da idete ovdje na run i samo ukucajte NET-PLVIZ i stisnite u redu i sad dobijete ovdje postavke i sad tu bi trebali očekivati ovo, znači korisnici koji žele koristiti ovo računalo da moraju unijeti korisničko ime i lozinku i ovdje stisnite primjeni, tražit će vas još jedanput da ukucate lozinku, znači prijašnju bivšu lozinku koju ste imali i samo stisnite u redu poslije toga. Samo da napomenem još, trebate znači pri primjeni lozinke iti ovdje u postavke na računi, ovo promijenite, znači prijavite se pomoću Microsoftova računa, tu se prijavite i onda opet prebacite na lokalni račun, isključite računalo i ponovo ga uključite i to je to. Tako da nadam se da ste uživali u ovome klipu, pa do sljedećeg klipa, pozdrav.